Zagrebačka Gora već jedno cijelo desetljeće domaćin skijaških utrka Svjetskog kupa. Iako utrke traju samo nekoliko sati, pripreme i posao za istu traju puno duže. Organizacijski odbor VIP Snježne Kraljice jako dobro zna svoj posao. Dolje ili gore? Za očekivati da će ga tu biti dovoljno pa će vjerojatno biti lijepo postavljena do same utakmice. Znači, ipak naš glavni kapo je Vedran Pavlek, on ipak daje zadnju riječ, a naravno prva njegova ruka na Sljemenu je Reno Flajs, naš prijatelj i direktor, i što on kaže u pravilu tako napravi. Prvo je sad posao momentalno isključivo vezan uz djelatnike staze, odnosno djelatnike skijališta, koji jasno njima je zadatak proizvodnja snijega. Nakon što se idealno rasporedi snijeg, dolazi na red takozvano balkniranje, znači ubrizgavanje vode pod visokim pritiskom u snježnu podlogu. To je posao zahtjevan koji traje neki 24 sata, na kojim se smjenjuje oko 100 ljudi i za vrijeme same utrke tu je angažirano negdje, reći ću, pod mojom komandom oko 200 ljudi koji isključivo rade na samoj stazi, odnosno neposredno u stazu. Za vrijeme same utakmice hijerarhija se malo mijenja jer gore dolaze ljudi iz FISE i tada sam ja možda taj prvi čovjek koji direktno je do sada na ženskim utakmicama bio do Skardala, na muškim utakmicama do Hujare i na taj način prenio dalje njihove želje ili zapovjedi opet našim ljudima koji su bili na stazi kako bi to sve funkcioniralo besprijekorno. Na stazi se pojavljuje jako puno ljudi, u pravilu ima oni koji su stacionirani, ima tu od fotoreportera, od ljudi koji su suci na stazi, od ljudi koji uređuju stazi svako svoja vrata, ima preko 200 ljudi, s time da imaš barem 150, možda i više, što trenera, što abručera, koji konkretno isto pomažu da sva ta vrata stoje na svom mjestu. Utrke VIP Snježne Kraljice koje se održavaju početkom siječnja samo su vrh ledene sante. Teška mehanizacija i brojni radnici tu su mjesecima prije. Pogledajmo kako je sve izgledalo sredinom jeseni. Iako radovi za pripremu VIP Snježne Kraljice započinju već u ranom 9. mjesecu, ove tribine koje su pozadnje skoro su već gotove. Preostalo još nekoliko dana montiranja, a za sve to brine se naš vjerni, već 10 godina sa nama, Marin Marušić. Moj dio je tehnički dio, znači sve montažne građevine na Sljemenu se odnose na mene. Ako pričamo u tonama, u ovom trenutku je nekakvih 600 do 700 tona, do kraja dok sve namontiramo na Sljemenu bit će i 900 tona, znači ukupnog materijala. Imat ćemo nekakvih 4-5 km ograda, imat ćemo pa skoro 100 km kabela koji će napajati kompletnu infrastrukturu na Sljemenu. Kad krene sam show, tu je, rekao bi, više od 80-ak firmi, trenutno je sad 20 ljudi iza mene, idući tjedan će biti nekakvih 35 ljudi na samom gradilištu. Ima dana kada se ovdje skupi i do 300 ljudi na gablicu. Onda možete vjerovati koliko je ruka ovdje potrebno kako bi se sav posao obavio. U ovoj fazi počinju već pripreme i na samoj stazi, poznatom crvenom spustu, a da staza bude spremna i da bi se do staze uopće moglo doći, bitna je naša sljemenska trosedežnica. To svake godine se to radi i mi svake godine u 10. mjesecu smo gotovi sa kompletnim servisom žičara. Pa staza ove godine je košena 4 puta, zbog, znate sami, kiša, vegetacija je bila luda na Sljemenu. Evo, prije tjedan dana smo pokosili do kraja sve. Sad imamo samo ovo još rubna područja staze, košnja, kresanje drveća, grana što visi na stazu, na reflektore. U principu sve je spremno, možda malo kanalice, odsjedne kanale, još počistiti sad kad sav list padne i to je to.
Definitivno organizacija je spremna i napravit ćemo ponovno sve da i posjetitelji i gosti grada Zagreba i građani grada Zagreba uživaju u prekrasnom ambijentu na Sljemenu i da ponovno prekrasni kadrovi sa Sljemena iz Zagreba, iz Hrvatske idu u Europu i svijet. A mi ćemo spremnih grla u lov na karte i 4. i 6. siječnja navijati za naše cure i dečke. Vidimo se na VIP Snježne kraljice.